U Pulskoj galeriji Makina u tijeku je predstavljanje knjige Prekoračenja, transmedijska kultura i film Sunčane Tuksar. Film, fotografija, moda, blog, književnost, karikatura. Riječ je o mnogim jezicima komunikacije putem slikovnog iskustva, digitalnih i drugih platformi. Transmedijska komunikacija tipična za ovo digitalno doba u kojem vladaju slike. Za one koji možda nisu sigurni u značenje tog termina, samo neka se sjete Supermana. Superman je nešto što je počelo kao TV serija, pretvorilo se u strip, u film, u nastavak filma, u početak, beginning, sequel 1, 2, 3 itd. Dakle, to je ta transmedijska kultura gdje mi danas multimodalno, multimedijalno prekoračujemo iz svih mogućih platformi i jezičnih i slikovnih struktura. Knjiga se, pojašnjava Tuksar, bavi slikovnim iskustvom jer živimo u vladavini slika, a naglasak je prije svega na filmskim reprezentacijama koje se koriste kao tekst iz kojeg se crpe neki novi koncepti i znanja. Knjiga je namijenjena svima koje zanimaju mediji iz umjetničke, ali i znanstvene perspektive. Njezina primarna zadaća je, kaže autorica, da bude pristupačna i primjenjiva u praksi, jer će ju koristiti i studenti. Ona ima svoj znanstveni teret, dakle teorijsku jednu potku, međutim ima puno praktičnih stručno-nastavnih primjera kroz raznorazna umjetnička sudjelovanja naših poznatih, renomiranih autora, Hasana Balganija, umjetničkog fotografa, Zorana Roška, pisca, blogera, filozofa, Tisja Kljaković-Brajić sudjeluje sa jednom svojom prepoznatljivom karikaturom, Dalibor Barić izradio je naslovnicu, tako da evo, imamo puno primjera kako kroz vizualnost i kroz nekakve vizualne reprezentacije možemo imati određena čitanja, tumačenja, interpretiranja i jedno šire vizualno razumijevanje koje nam je tako nužno potrebno u 21. stoljeću. Studenti su također uključeni na način da osim jezika, izuzetno intenzivno pokušavamo koristiti upravo i taj jezik slike u nekakvom brendu, identitetu, marketingu, turizmu, filmskom turizmu i svim ostalim elementima do kojih putem ovog projekta, putem mojih kolegija i putem rada sa studentima zapravo sami i dolazimo. Kultura se preljeva, prekoračuje iz svih mogućih platformi u svijet publike. Publika sama kreira tu kulturu, dakle to je jedna međuzavisnost, međuovisnost publike i medija. A obzirom da je riječ o multimodalnoj interaktivnoj knjizi, skeniranjem QR koda čitatelj se može direktno spojiti na poveznicu određenog filma, glazbenog ili književnog djela, fotografije ili bloga.